Povratak zadarskih branitelja označio je dovršetak Domovinskog rata. Po prvi puta od rujna 1991. godine građani su bez straha od srpskih granata mogli izaći na ulice i pozdraviti svoje sinove i muževe, svoje branitelje. Nakon operacije Oluja organiziran je povratak postrojbi sa zadarskog područja i tu moram naglasiti da osim 112. brigade kao matične postrojbe zadarskih bojovnika djelovala je i 7. domovinska pukovnija. Svi smo mi sudjelovali u tom svečanom mimohodu i ja moram reći osobno, bio sam na čelu tisuća ljudi koji su umarširali u grad i osjećao sam se zaista ponosno. Ispred mene su bili dva bojovnika koji su nosili hrvatsku zastavu, zastavu brigade i za njih sam bio jako zapovjednik i za mene tisuće ljudi koji su ljudi od ulaska u sam grad, od ulaska na bulevar pa preko Relje do samog grada u dva ešalona pozdravljali i veselili se. Ono što želim posebno istaknuti na putu, slavnom putu 112. brigade, dio naših suboraca položio svoje živote. Ovom prilikom želim odati dužnu počast. Tih je bilo 74 pripadnika, a dvojica pripadnika još uvijek se vode kao nestali. Nekoliko stotina pripadnika 112. brigade je bilo ranjeno. A posebno želim zahvaliti svima onima koji su svoj ratni put i na bilo koji način i bilo koje vrijeme proveli u 112. brigadi i na taj način doprili stvaranju Republike Hrvatske. A rat je počeo rano. Zadarska brigada počinje se formirati negdje od travnja 1991. godine nakon sastanka u Vili Dalmacija, negdje 4.4.1991. kad je dobivena zapovjed da se u Hrvatskoj formiraju 4 gardijske brigade i 15 pričuvnih brigada. Dakle, 112. Zadarska brigada je formirana i počinje s formiranjem među prvim postrojbama Hrvatske vojske. Već u svibnju, nakon ubojstva hrvatskog policajca Franka Lisice u Polači, Zadar je bio okružen barikadama. Prosvjedni skupovi postali su svakodnevica grada u kojem je velik broj vojarni i JNA baza onemogućavao normalnu uspostavu hrvatske vlasti. Prvi napadi bili su na infrastrukturu, vodoopskrbu i elektrodistribuciju. No to je bila tek sitnica u odnosu na ono što će se u agresiji dogoditi. Tih dana Zadar je disao prigušen. Znalo se da se nešto mora dogoditi. Ali što? Nitko nije imao hrabrosti izgovoriti riječ rat, jer su rane od proteklih ratova u gradu još bile vidljive. Ali ipak, za svaki slučaj, jer je JNA već otvoreno naoružavala goloruki srpski narod u okolici, počela se stvarati dobrovoljačka jezgra za samoobranu. Dragovoljnost sudjelovanja u obrani ostala je osnovna značajka 112. brigade do kraja njezinog ratnog puta. 28. lipnja je službeno osnovana 112. brigada. Ja sam dosad znao u šali reći da se dijete rodilo prije, da smo ga krstili 28. lipnja, onog dana kad smo od Ministarstva obrane dobili kompletan ustroj i znali s čim trebamo raspolagati, iako smo imali već formirane 2 postrojbe u prostoru, ali u cijelom nizu naših mjesta i sela u Ravnim Kotarima i Bukovici imali smo postrojbe razine voda ili satnije koje su kasnije kroz vrijeme postajale dijelovi 112. brigade. Odmah nakon dobivene zapovjedi o aktiviranju 112. Zadarske brigade i uočavajući zonu odgovornosti iste brigade koja se protezala od Stankovaca do Starigrada u dužini 120 km, mi smo istog časa prekršili dobivenu zapovjed ministra obrane i umjesto 3 bojne predviđene formacijskim ustrojem pristupili formiranju 5 bojnih. 3. srpnja 1991. godine 112. brigada dobiva prvu ratnu zapovjed od tadašnjeg ministra obrane i zapovjednika Zbora Narodne garde generala Martina Špegelja da borbeno osiguramo Masnički most, da ga ne bi osvojili i zauzele neprijateljske snage iz područja Obrovca. Mi smo tada dali izvješće da ćemo to napraviti, ali ne sa dobro opremljenim i naoružanim snagama, međutim mi smo jedan vod naših gardista
poslali na Maslenički most i on je tu ostao osiguravajući most sve do dolaska postrojbe za specijalna djelovanja s kojom je zapovjedao gospodin Đuro Župan. Prijetnje Zadru tada su već postale ozbiljne. Znalo se da se grad ne može braniti na Bilom brigu, pa su postrojbe osnivane na terenu. Od Starigrada, Jasenica i Kruševa, preko Pridrage, Novigrada i Paljuva, do Škabranje, Nadina, Stankovaca i Biograda. Najteža crta bila od Islama Latinskog i Poličnika do Murvice i Briševa, te od Zemunika Donjeg do Sukošana. Zračna baza Zemunik bila je jako uporište jugovojske, te najbliži vanjski neprijatelj gradu. Na rubnim dijelovima najprije se i zaratilo. Evo mi smo u poziciji i na poligonu Debelo brdo. Ono je znakovito po tome što od Benkovca vodi preko cijelog niza sela gdje je živjelo pravoslavno stanovništvo i prostire se do zaključno s Islamom Grčkim, odnosno kulom Stojana Jankovića. Tako da su naši ravni kotari presječeni jednostavno na dva dijela, tako da nam je sa lijeve strane nam ostaje Pridraga, Paljuv, Podgradina i Novigrad, a s desne strane cijeli niz naših sela, Nadin, Raštelić, Galovac, Škabrnja, pa sve do Donjeg Zemunika i samog Zadra. Grad Zadar i u samom gradu Zadru bio okružen sa ukupno 17 vojarni, od čega je njih 12 i to vrlo značajnih bilo u samom gradu, odnosno po njegovoj periferiji i u centru i u središtu grada. Posebno se tu ističu dva školska centra, artiljerijski školski centar gdje je zapovijedao budući načelnik general štaba Jugoslavijske vojske Momčilo Perešić i školski centar protuzračne obrane koji su raspolagali sa ogromnom vojnom tehnikom, vojnim sredstvima i naoružanjem. 2. kolovoza naša prva satnija Zbora Narodne garde dobiva svoju prvu borbenu zadaću u Kruševu. Izmjenjuju se prva i druga profesionalna satnija, tako da su one na borbenim zadaćama u Kruševu sve do 11. rujna, dakle kada je donesena odluka da se hrvatske snage izvuku iz Kruševa, jer je neprijatelj 11. rujna ovladao Jasenicama i Masleničkim mostom. 2. kolovoza 1991. godine smo došli na Kruševo po zapovjedništvu gospodina Miroslava Čabrke, kao prva zadarska satnija koja je bila pod 112. brigadom. Novigrad ispod nas je tu doli, tu smo skrcali u brod. Nas, koliko je bilo već u satni, znači 90-ak ljudi. Pivajući, lipo sve to bilo uredno, sve do dolaska na Kruševo. Kad smo se iskrcali u Ribnici, uz one granate Gotovića bija muk, nema ni pisme. Strah vodi. A zapovjed je odmah glasila s broda pravo na Splitinu, zauzeti položaj, trpi, neuki. Ne znamo što ćemo raditi, kako ćemo. Puška u ruci i bori se. Tako je na Kruševu početak. Prva zadaća u operaciji Kruševo je bilo poslijepodne dobijena pripremna zapovjed od zapovjednika 112. brigade da tu večer nijedan ribarski brod iz Novigrada ne isplovljava, nego da budemo spremni za prihvat pripadnika 4. brigade Zbora Narodne garde i odvoz na Kruševo. U to vrijeme dio brodovlja bio je već na raspolaganju civilnom stanovništvu Kruševa, a dolaskom 4. brigade u potpunosti kompletan potencijal i materijalni i ljudski bio je podređen potrebama Hrvatske vojske. Krajem 8. mjeseca 1991. dobio sam obavijest da su u 112. brigadu došli raketni lanseri 128 mm i to su bila prva topnička oružja na kojima smo se trebali obučavati. Nekoliko dana nakon toga dobili smo obavijest da trebamo krenuti u područje Maslenice, budući da je neprijatelj snažno djelovao i prijetio zauzimanjem sela Maslenica. Tog istog dana sa 4 lansera, 20 vojnika, 24 rakete uputili smo se u područje Maslenice i izvršili prva djelovanja gdje smo potrošili većinu naših raketa koje su nam bile dodijeljene. Dolazimo do 11. rujna 1991. godine, kada se moja postrojba nalazi na Velikom Malom Kosmaču, gdje direktno sudjeluje u pješačkim borbama sa neprijateljem i u kratkom vremenu toga dana ima 9 ranjenih ljudi, od toga dvojicu teže ljudi, Čuljata i Števanju, koji su ostali teški invalidi bez nogu. Borbe se vode do same noći, do kasno večer. Uvečer
dolazi do zapovjedi da se postrojba mora povući, jer nije izdržala, naše snage nisu izdržale na pravcu Zaton, Maslenica i Jasenice. Povlačimo se teška srca, ali smatram da je bitno naglasiti da Kruševo toga dana nije palo. Iskustva iz Kruševa i Maslenice pokazala su kako je teško bez protuoklopa zaustaviti neprijatelja na tako širokom i tenko prohodnom prostoru. Ujedno je primijećeno kako pristup ranjenicima mora biti puno brži i efikasniji. Naučena je još jedna lekcija. Neprijatelj ne poštuje oznaku Crvenoga križa, pa je odvoz ranjenih jednaka avantura kao i pristup samom ratištu. No sanitet, također baziran na dragovoljnosti, radio je besprijekorno. Sanitetska služba 112. brigade osnovana je u biti kad i 112. brigada, znači službeno od 28.6.1991. godine, ali pripreme za stvaranje sanitetske službe su počele još dosta ranije, znači negdje u svibnju 1991. godine. Kasnije, kad su počela ratna djelovanja, formirali smo kompletnu sanitetsku službu onako kako je to i trebalo za takvu postrojbu. Tako da na nivou sanitetskog voda smo imali bolničara i 2 nosilaca ranjenika, na nivou satnije smo imali medicinskog tehničara, na nivou bojne su bila 2 zdravstvena tima u sastavu doktor, medicinski tehničar i vozač, i postoji još sanitetski vod koji je imao 4 doktora, odnosno 3 zdravstvena odjeljenja. U operativnom stožeru brigade još prije napada na Kruševo izrađen je dokument koji pretpostavlja kretanje neprijatelja u prostoru. Ta su se predviđanja počela ispunjavati odmah po padu Kruševa. Borbe su se zahuktavale na svim bojišnicama, a osnovni cilj neprijatelja bio je zaposjesti Jadransku magistralu od Masleničkog mosta do Zadra. Branitelji nisu imali vremena za velike pomake, već su ustrajno branili položaje koje su imali, jer rezervnih više nije bilo. Nakon izvlačenja naših snaga iz Kruševa 11. rujna neprijateljske snage napadaju Islam Latinski, gdje u borbama za Islam Latinski pogiba naš zapovjednik 2. satnije, 4. bojne, Dinko Božičev Diksi. To je prva žrtva 112. brigade. To je bio jak udarac u tom trenutku i psihički je djelovao na naše branitelje. Međutim, pokazalo se upravo da procjena koju smo mi napravili da se tako neprijatelji ponaša i da će napadati sela i čistiti naše snage po mogućnosti sve do napada na sam grad Zadar koji će žestoko uslijediti 4., 5. i 6. listopada. Tada se događa prva razmjena na tom području jer mi smo nakon 3 dana uspjeli dobiti tijelo Diksija nazad jer njega su odveli u Benkovac. Ja sam zatražio zapovjednika 112. brigade da me jednostavno premjestam neko drugo mjesto jer psihički više nisam mogao biti momentalno tamo. I ja sam tada dobio izravnu zapovjed da preuzmem otočki bataljon, odnosno da postanem zapovjednik otočkog bataljona koji je bio već u formiranju. U Murvici dolazimo do jednoga teške borbe. U Murvici se vodi prava, topnička, školski odrađena neprijateljska priprema koja traje dosta dugo, ali eskalira 4. listopada. Učestali su neprijateljski pješački napadi, odbijaju se, čak i uspijemo jedno vrijeme potisnuti prema Smokoviću. Međutim, neprijatelj oklopno jak, prolazi naš lijevi bok i dolazimo do raspolookruženja, primoreni smo se izvući. A došli smo u stvari u okruženje i izvlači se moj dio postrojbe se izvlači direktno kroz neprijatelja, kroz Opačiće. Tu, poslije toga, Zadar je tu. Bokanjac. Dobivam zapovjed da zaposjednem Bokanjačko groblje. Zapovjednik bojne toga 5. listopada pita mene gdje sam, jesam živ jer se zna da je municija je gotova. Ja, da bi mu dočarao šifrom, a ne riječima, nalazio sam se na groblje, rekao sam samo ja sam ti kod dida. Bilo mu je jasno, znači ipak ste živi i to mi se urezalo i to mi je jedan, kažem, detalj
kojega će pamtiti cijeloga života. Ali snaga, entuzijazam za obranu grada je nešto bilo posebno. Više nije bilo pomaka, više nije bilo kamo i postrojba je bila toga momenta spremna odraditi pod cijenu života. Borbe su neprekidno trajale jedno 7 dana. Nismo spavali, niti smo ili, niti smo pili, odnosno spavali bi kad bi mogli pola sata, sat odspavati 5 minuta, a pojeli bi sendvič što bi nas je donilo i ono vode što je bilo po kućama. Teško je bilo braniti Murvicu. Na kraju smo posustali. 8. dan smo morali se povući iz Murvice jer smo od umora više pozaspali. Ušli su na četnici u srce ravno među nas. Poginulo je dosta momaka naših. Nešto iz neznanja, nešto od umora. Bilo je teško, ali je Murvica bila je jedna od najtežih točaka za obranu. Nažalost nismo je mogli obraniti 8. dana. Bilo je jasno da je neprijatelj priprema konačni udar na Zadar, zašto je angažirao ogromne snage. Više nije prikrivao svoje stvarne namjere, nije krio da izvršava potpunu agresiju na Zadar i za izvršenje zadaće upotrebio je gotove snage 9. kninskog korpusa. Kada se procjenjuje ukupna napadna snaga neprijatelja, dolazimo do zaključka da je neprijatelj u neposrednom napadu na grad Zadar raspolagao sa nekih 5.000 ljudi u napadnim operacijama i oko 2 do 3.000 ljudi u snagama za osiguranje dostignutih prostora i snagama vojarni u samom gradu. Mi, branitelji, što se tiče u neposrednoj obrani grada, angažirali smo u odnosu na neprijatelja vrlo skromne snage, odnosno onim čime smo raspolagali. Na prvoj crti obrane angažirane su 2 bojne 4. splitske brigade, 4. splitske gardijske brigade, posebne jedinice, posebne postrojbe 112. brigade, prateća oružja, ona s kojima smo raspolagali, to su bila 2 vodna minobacača 120 mm za vatrenu podršku, nešto vatrenih sredstava za protuzračnu obranu i snagama rajonskih štabova sa ukupnim brojem oko 500 ljudi. U našem borbenom rasporedu bilo je angažirano otprilike oko 1300 boraca na cijeloj ovom bitki. Naročito teško je bilo 5., 4., 6. listopada kada je praktički bio sveopći napad svim sredstvima na grad Zadar, i sa mora, i iz zraka, i sa kopna, i topništvo, i pješaštvo, i tenkovi, sve je to nadiralo prema gradu Zadru. Donijeli smo tada odluku na prostoru Dračevca zajedno sa pripadnicima jedne gardijske brigade, u ovom slučaju 4. sa njihovom jednom satijom, da sa Dračevca ustupiti nećemo, jer nemate di više prema gradu, dakle, formirati obranu, i tu smo odlučili, ako treba poginuti za svoju domovinu, poginut ćemo na Zadarskom Dračevcu. Silne napore, silne gubitke smo imali, ali smo uspjeli obraniti taj dio bojišnice. Neprijatelj nije prodran, nije zauzeo Dračevac, doživio je gubitke, uništen je jedan tank i na taj način možemo kazati praktički da se grad Zadar obranio. Dakle, to su bila ta vremena koji se svake godine treba sjećati, ne treba to zaboraviti, to su početci Domovinskog rata, izuzetno, dakle, nismo bili educirani, nismo imali sredstva, ali smo imali srce, imali smo volju i imali smo, dakle, taj elan, taj zanos, gdje smo, dakle, to je praktički, možemo kazati, bilo i jače oruđe nego što su bile same granate, projektili i sve ostalo. 6. listopada nakon žestokih borbi za grad Zadar postignuto je primirje između Hrvatske vojske i neprijateljske vojske, odnosno JNA. To primirje je trajalo 3 dana dok se nije potpisao i konačan sporazum o iseljenju Jugoslavenske narodne armije iz tadašnjih vojarni u gradu Zadru i Šepurinu. Obrana samoga grada trebala bi ući u anale vojnih znanosti. Pravo je čudo kako je neprijatelj zaustavljen, ali to se dogodilo. Uvidjelo se kako je nemoguće zapovijedati tako velikom postrojbom na tako širokom prostoru, pa je došlo do preustroja. Nastale su još 3 brigade i nekoliko samostalnih bojni.
Ali rat koji je bjesnio u okolici pokazao je svu svirepost agresora. Žrtve iz Škabrnje pravo su lice povampirene četničke soldateske. Pad Novigrada, Paljuva i Podgradina u vrijeme primirja također je pokazatelj kako je ratovao Ratko Mladić. No, na drugom kraju došlo je do pomaka. Otočkom bataljunu pridodan je odred naoružanih brodova, pa je komunikacija morem bila sigurna. Odred naoružanih brodova je preteča Hrvatske ratne mornarice i bilo to nekom drago ili nedrago, po zapovjedi zapovjednika 112. u 8. mjesecu je formiran odred naoružanih brodova, znači čim je naoružan ima nešto na sebi. Oni su imali Boforse na sebi, imali su mitraljeze, dakle to su prvi ratni hrvatski brodovi koji su djelovali na Jadranskom moru. Mješoviti topnički divizijun pod okriljem 112. brigade rastao je tijekom kraja 1991. i narastao na 6 bitnica i jedan vod 155 mm haubica. Tijekom tog razdoblja gotovo svakodnevno divizion je narastao po pitanju ljudi, po pitanju opreme, po pitanju instrumenata i sve je to kulminiralo sa obranom Suhovara i Drača 3. siječnja 1992. godine. Sa odličnom organizacijom, sa opremom koja se mogla nositi u potpunosti sa neprijateljem, sa novim sredstvima veze koja nisu mogla biti ometana tijekom toga dana, neprijatelj je u potpunosti zaustavljen zahvaljujući i djelovanju topništva mješovitog topničkog divizijuna dana 3. siječnja, kako na području Suhovara, tako i na području Drača. Nakon 3. siječnja praktično možemo reći da je vaga bila na našoj strani i nakon toga više nikada nismo bili u inferiornom položaju. Nakon potpisanog Sarajevskog sporazuma o potpunom prekidu vatre na teritoriju Republike Hrvatske i po tom sporazumu Jugoslavenska narodna armija treba napustiti hrvatski državni teritorij, mi smo ovdje na zadarskom području bili pod učestalom neprijateljskom topničkom vatrom, međutim značajnijeg pokreta postrojbi nije bilo. Ali je važno napomenuti da smo prije dolaska snaga UNPROFOR-a u sektoriju zajedno sa 159. brigadom osvojili brdo Križ koje je nadomak samog Zadra i sa kojim se ugrožavao promet Jadranskom magistralom u području Gaženica, gdje je nekoliko naših i branitelja i civila poginulo tijekom 1991. godine. Pored teške situacije u obrani Zadra i njegovog zaleđa, iako je nastupilo primirje na našem području i snage UNPROFOR-a su u sektoru Jug preuzele zonu odgovornosti 28. lipnja 1992. godine, 112. brigada sa dijelovima svoje aktivne djelatne prve bojne sudjeluje u obrani Dubrovačkog zaleđa. Sudjelovala je u obrani snagama jedne satnije, pješačke satnije, ojačane vodom logističkim i desetinom veze. Branili smo položaje iznad Dubrovnika, dakle Dubrovačko zaleđe, položaj Suše, Šćenjevac, Lipac, Vučikovac na obroncima Popova polja. Sudjelovali smo pod zapovjedništvom TG3 zapovjednika Krune Mazalina, u sastavu koje su bile još 113. brigada, 115. Imotska i ostale brigade. Dolaskom UNPROFOR-a ratna su djelovanja jenjala. Ipak, četničko topništvo redovito šalje ubojiti teret na grad, te ostala mjesta u dubini prostora. Promet Jadranskom magistralom nije moguć, posebice stoga što je Maslenički most srušen. Pod stalnom vatrom je i jedina preostala komunikacija koja preko Paškog mosta povezuje sjevernu i južnu Hrvatsku. Nakon niza upozorenja UNPROFOR-u, koji služi samo za iseljavanje preostalih Hrvata s okupiranih prostora, moralo je doći do nove akcije. 21. siječnja u večernjim satima brigadir Gašparić je ispred glavnog stožera došao u zapovjedništvo 112. brigade i uručio zapovjed za napad. Dakle, to je prva zapovjed za napad u tijeku Domovinskog rata, jer smo dotad uglavnom izvodili borbene operacije u obrani svog teritorija, odnosno svoje zone odgovornosti.
Zadatak 112. brigade je bio osloboditi sjevernu stranu Novskog Ždrila, dakle osloboditi Rovanjsku, Maslenicu, Jasenice i doći na liniju Mala i Velika Bobija gdje bi se učvrstili i prešli u aktivnu obranu. Operacija Maslenica imala dva cilja u osnovi. Jedan je osloboditi Zadarsko zaleđe, odnosno udaljiti jako topništvo i postrojbe srbočetnika što dalje od grada Zadra i od okolnih naših sela. A drugi cilj koji je bio bitniji, spojiti Jadransku magistralu i svi se mi nalazimo ovdje na Novskom Ždrilu. Radi ovog malog prostora oko nas se vodile borbe nekoliko mjeseci da bi se to sve raščistilo, osiguralo da se ponton napravi. Krenuli smo u zoru ujutro negdje oko 6-7 sati u napadaj. Jaki otpor je bio kod mjesta Rovanjska. Tu smo imali prvi okršaj sa četnicima. Uz pomoć njima je također bio i UN koji je imao svoju kontrolnu točku i nije dopuštao ni u kom slučaju da mi, ako smo i nešto na način, da kažem, čistili prostor, da prolazimo preko njih, nego bi zaustavljali oni sa oružjem malo svađanje. Jako delikatno je bilo uvesti postrojbe iz pravca Velebita, odnosno morali smo ulaziti u Velebit i spuštati se od zgora jednim dijelom postrojbe. 22. ujutro to je bilo prvo amfibijsko iskrcivanje naših postrojbi. Dobija sam zapovjed da vodim prvu motoriziranu satniju 112. brigade, znači profesionalnu satniju od 159 ljudi, znači 3 voda i vod za potporu. Prvi dan smo imali jako teških problema, četnik sa utvrđenih položaja nas je tukao iz pravca Boksita i sa kvote 197. Drugi dan smo ih uspjeli zarobiti cirka 15-ak uz prilično velike okršaje i to je stvorilo preduvjet oslobađanja starog Masleničkog mosta, Rovanjske, jel tako? Daljnja zadaća je bila da osvojimo kompletne Jesenice do tvornice Glinice. Poslije okršaja tokom dana, neprijatelj je slomljen na području Vodovoda i Gradine i drugi dan mi izbijamo na područje Velike i Male Bobije. Mi smo na Masleničkom mostu bili već drugi dan, međutim zbog određenih stvari da bi mogli uvesti također naše druge ljude u gornji dio, moram reći podvelebitski dio, morali smo mučati. Znači nismo smjeli reći da smo na Masleničkom mostu. Tek kad smo očistili kvotu 199, takozvanu Gradinu, iznad Rovanjske, onda smo se već usudili dignuti i Barjak Hrvatski, taj je došao i Mitko Norac sa svojom satnijom 6. ja ne znam tako se zvala, 6. gardijska. I podijeli smo zašto. Odjeci akcije Maslenica bili su dalekosežni. Ne samo da su oslobođeni Novigrad, Paljuv i Podgradina, već privremeno i Škabrnja, a neprijateljima su zadani teški udarci od kojih se teško mogao oporaviti. Njihove elitne postrojbe, poput Belih Orlova i Arkanovih Tigrova, izbačene su iz stroja i više nikada nisu ratovale na hrvatskim prostorima. Istodobno, 112. brigada ponovno je u preustroju. Dio ljudstva prelazi u 4. gardijsku brigadu, a dio oformljuje 7. domobransku pukovniju. No, nove snage ubrzano se prekaljuju na prostorima Velebita, Stankovaca i Novigrada. Nakon operacije Maslenica preuzeo sam zapovjedanje 112. brigadom. Dio aktivnog sastava, aktivne bojne i sastav 112. brigade prelazi u sastav 4. gardijske brigade i zbog toga zapovjedniku zbornog područja Split predlažem da se izvrši domobilizacija, odnosno popuna 112. brigade do punog njezinog sastava ustrojbenoga. Ostale snage u prostoru ovom su imale zadaću u širem prostoru Velike i Male Bobije, dok postrojbe PZO-a, inženjerije, topništva su bile u širem prostoru Jasenica. Prostor u kojem smo obavljali svoju zadaću bio je izuzetno težak, non-stop izložen neprijateljskim udarima i topništva i pješaštva i zato smo u tom prostoru imali dosta pripadnika koji su smrtno stradali, a također koji su i ranjeni. Bilo nam je najgore od svega dolazak na smjene po noći kamionima, to je bila velika strah i zimi, velika zima, nevrijeme. Tu smo
dosta teško prolazili i uvijek, kad dođemo, uvijek je bilo napada, bombardiranja i tako da smo onu noć kad smo bili na Bobiji, došli smo na smjenu, tu smo imali akciju, napad i tu sam izgubio i jednog čovjeka i ja sam stradao isto po tome. Nakon akcije Maslenica, postrojbe 112. brigade bili su u fazi aktivne obrane na području Velebita. To vrijeme iskoristili smo za dodatnu mobilizaciju i za daljnju organizaciju za buduće djelovanje. Zapovjedništvo zbornog područja tražilo je od nas da budemo spremni prebaciti se na neko drugo bojište. U vrlo kratkom vremenu 112. brigada pripremila se i organizirala za prebacivanje u područje Stankovaca. Tijekom noći kompletno ljudstvo, kompletna tehnika 112. brigade zaposjela je područja od Radošinovaca do sela Bila Vlaka i to je bio prvi veliki manevar cjelokupne postrojbe, odnosno brigade. Prilikom primopredaje minskih polja koje smo postavljali na području Šestice, Osmice i Bobije Male, u podnožju Bobije došlo je do aktiviranja protupješačke mine Promovke od koje je poginuo pripadnik otočkog bataljona Dragan Špar. Ja sam ranjen. Poslije toga, to mi je drugo ranjavanje, poslije tog drugog ranjavanja opet sam se vratio u postrojbu i 1995. godine sam i treći put bio ranjen. U akciji Maslenica nije otklonjena jedina velika opasnost po grad Zadar i okolicu. Ukopano neprijateljsko topništvo s debelog je brda i dalje širilo strah i paniku. To se posebno odnosilo na prostor Novskog ždrila, preko kojeg se trajektom pokušava osigurati kakav takav promet. Zato je odlučeno da se do obnove Masleničkog mosta postavi pontonski most te osigura brža veza sjeverne i južne Hrvatske. Umprofor, koji je bazu imao neposredno iznad starog srušenog mosta, ničim nije niti pokušao zaštititi pontonski most preko kojeg se prometovalo na vlastitu odgovornost. U 7. mjesecu 1993. godine postavljen je pontonski most Novsko ždrilo, jedina poveznica južne i sjeverne Hrvatske. Međutim, neprijateljske snage njima to nije odgovaralo, pa su granatiranjem potopili prvu Malnu Dubu, na čije mjesto je došla druga, Kleopatra iz Pule. Istog dana je bila pogođena kao prva i tad je nastala, pa skoro reći, panika. Dobio sam zapovjed od zapovjednika zbornog područja Split, generala Gotovine, da se spustim sa Velebita i da pokušam sanirati most, da dođe opet u normalno stanje. Kao stručnjak u podvodnim vještinama ekipirao sam stručne ljude uz pomoć stručnih ljudi iz Brodosplita i uz pomoć projektanta mosta pokojnog Špira Matošina. Prvu noć sanirali smo prvu Malnu, za 2 noći sanirali smo srednju Malnu i tada je počela komunikacija, ponovo se uspostavila sa naše strane prema sjeveru. Nakon zadaće u širem prostoru Velebita, brigada je dakle prebačena na šire područje mjesta Stankovci. Tu smo organizirali obranu u dodijeljenoj zoni skupa sa Domobranskom bojnom Benkovac. Na ovom terenu je bilo izuzetno teško jer smo svakodnevno bili izloženi topničkim udarima neprijateljske vojske, no vrlo često je crta bojišnice bila izložena i pokušajima diverzantskih upada, te tom prilikom smo pretrpjeli određene gubitke, no isto tako je za naglasiti da su i naši pripadnici uspjeli nanijeti neprijatelju gubitke. Ono što je bitno reći ovdje za ovaj prostor, da je brigada ovdje dostigla punu operativnu sposobnost i nakon ovoga je u potpunosti sve postrojbe po ustroju su bile razvijene i brigada je u potpunosti bila spremna da u pravom smislu bude manevarska postrojba i jedna od pričuve zapovjednika zbornog područja Splita.
došli smo sa položaja sa Velebita na položaje kod Stankovaca. Mjesto se je zvalo Pristek i držali smo položaje prema Benkovcu, to je neki par kilometara od Benkovca. I položaji su bili na Kotama Umac i u Ivandića stanovima i u Dobroj Vodi, čini mi se. Dobra Voda je bila priprema. Kad je bio baš taj događaj koji je bio, gdje su naša 3 prijatelja poginula. Meni je bila naredba da uzmem 5 ljudi za Berene i da idem na spašavanje. Ja sam za 5 ljudi, u međuvremenu dok smo mi išli pincom prema gore, još raz se granata skoro povoda digla u zrak, ali bez obzira na sve probleme, granate po nama, mi smo došli i obavili svoje dužnost što je bilo. Neka bi staležno, mirno, hrabro. Obavili smo, bija još on živi, bija je pokojni Matić sada, ove živ, 2 su bila već gotovo. Prvo smo odveli ova 2 ranjena i onda smo došli poslije po dvojicu i... Sad znate, to su meni ispričali, ja sam bio normalno u nesvjesnom stanju. Ovaj jedan prijatelj što je došao s njima, to bi ja posebno istakao. To je običan mali hrvatski vojnik, za koga nikad niko nije čuo. Svi kažu nemamo heroja, nemamo junaka. Mi obični mali hrvatski vojnici koji smo tada bili tu. Kako su padale minobacačke granate na tome području, u širom reonu, oni su pokrivali to minobacačima, tako da se naši nisu mogli ni pomaknuti. I on je u jednom trenutku vidio da meni treba spasiti život, naš je tamo sanitetsko vozilo je bilo blizu. Dečko je rekao, ili ginem s njim ili ga vodim dole. Stavio me na leđa i on je mene tih 150 metara pod minobacačkom vatrom stavio. To je bio Toto Vukoša transpokojnost. To je ostala naša mala legenda i svaka postrojba Hrvatske vojske ima to. Nakon izvršene zadaće na širem prostoru Stankovaca, odlučeno je da se brigada vrati u širi prostor Novigrada, odnosno tada je nastupio Zagrebački sporazum i to je vrijeme kada 112. brigada u svim svojim segmentima se priprema za operaciju Oluja. To vrijeme razdvojenosti snaga iskorišteno je za provedbu, za ukupnu mobilizaciju, domobilizaciju, popunu postrojbi, za provedbu obuke, za provedbu bojnih gađanja, za provedbu vježbi, tako da su te postrojbe maksimalno spremne dočekale zapovjed za sudjelovanje u Oluji. Vrlo je važno za operaciju Oluja kao preduvjet bila operacija Ljeta 95 gdje su postrojbe zbornog područja Split stvarale preduvjete na području Dinare za uspjeh te operacije. Nekoliko dana prije operacije Oluja meni kao zapovjedniku je bilo jasno što ćemo raditi, na koji način ćemo raditi, s kojim postrojbama ćemo raditi i samo sam čekao signal. U tom smislu su sve postrojbe dobile određene pripremne zapovjedi i 4.8. smo bili spremni za operaciju Oluja. Za samu operaciju Oluja zadaća 112. brigade je bila u prvoj fazi ovladati komunikacijom Benkovac-Obrovac, izbiti u područje prostora Smiljčića te ovladati Debelim brdom kao važnim neprijateljskim uporištem. Prvog dana operacije Oluja krenuli smo sa planiranim topničkim paljbama i sa sve 3 bojne pješačkim napadom na područjima njihovog djelovanja. Prije same operacije Oluja ja ne mogu iskazati koliko je oduševljenje kod svih pripadnika bilo prisutno i odlučnost da se krene u konačno oslobađanje okupiranog prostora i da se izađe na državnu granicu. Vojska je jedva dočekala taj dan. Mi smo u očekivanju čekali taj dan koji smo znali da će doći. I taj dan kad je došao, jednostavno je krenuto rano ujutro u pravcu sela Pridraga, Karin, Kruševo, Obrovac. Sve je bilo dobro, sve zadaće smo napravili, nažalost imali smo jednog poginulog i 4 ranjena vojnika. Debelo Brlo je bilo zaista jedna velika baza topništva. Mi nismo naišli na njihovo topništvo upravo iz razloga dobre pripreme naših zapovjedništva i neutraliziranje tih njihovih položaja. Oni su se u vrlo brzom i kratkom roku povukli. No, zaista je izgledao prizor takav
da je to zaista bila jedna ogromna baza topništva sa kojeg je gotovo cijelo zaleđe, a i grad Zadar granatirao. Nakon 4 dana kada smo završili sve što je trebalo u tom prostoru, brigada je premještena u prostor državne granice kod Srba. U tom periodu smo radili zaista aktivnu obranu na način da nismo dozvoljavali pregrupiranje niti konsolidiranje neprijateljskih postrojbi i svim svojim aktivnostima smo nastojali osigurati preduvjete za odbacivanje neprijatelja od državne granice. S ovih položaja brigada je nastavila sudjelovati u Maestralu, gdje je od Srba, preko Resanovaca, preko Drvara završila na prijevoju Oštrelj. Na Oštrelju je zauzeta crta i nažalost tu noć je zadnji poginuli pripadnik 112. od zaostalih neprijateljskih vojnika koji su se noću izvlačili i prošli su kroz Oštrelj i mislim da ne grešim da je to zadnji poginuli pripadnik 112. brigade, može i ime Šebljanić Heles. 3. prosinca 1995. 112. brigada predaje položaje u području Oštrelja iznad grada Drvara, te na taj način završava ratni put 112. brigade. Nakon predaje položaja 112. brigada se vraća u grad Zadar, matični grad, i tu pristupa na mirnodopske uvjete, što prvenstveno znači demobilizaciju kadra te razduživanje opreme koja se bila na razduženju. Morate znati da većina pripadnika 112. brigade nisu bili profesionalni vojnici. To su bili obični ljudi koji su visoko motivirani nakon agresije na Republiku Hrvatsku. Većina njih dobrovoljno sudjelovala u obrambenom oslobodilačkom Domovinskom ratu kroz 112. brigadu i za njih i u njihovo ime danas govorim, a posebice se sjećam svih onih poginulih branitelja, njihovih obitelji i svih onih koji su svojim sudjelovanjem u Domovinskom ratu doprinijeli da danas imamo slobodnu i demokratsku državu Hrvatsku. Nakon rata brojni časnici 112. brigade sudjelovali su u međunarodnim operacijama. Veliki broj časnika sudjelovao u UN misijama, a dvojica su čak bili i zapovjednici kontingenata u operaciji ISAF u Afganistanu i u operaciji UNDOF na Golanskoj visoravni. Povratak branitelja bio je veličanstven. Nisu to bili samo pripadnici 112. brigade, već i svi oni koji su iz te brigade ponikli, te ratni put završili u drugim postrojbama. Jer kroz 112. brigadu prošlo je oko 10,5 tisuća branitelja sa zadarskog područja. Takva snaga nije se ni slutila one prve godine, kada su na jednu pušku dolazila po 3 borca. Kroz 3000-ljetnu povijest, grad Zadar ratovao i branio se nebrojeno puta. Čak i kada je bio prodan ili predan, uvijek je tinjala vatra hrvatskog slobodarstva. Ta je vatra i ovoga puta dovela do slobode i pobjeda, a 112. brigada svakako zaslužuje da u zadarsku spomenicu bude upisana zlatnim slovima. Dok je nama našeg grada, našeg srca, našeg Zadra, uvijek ćemo barjak biti, da ti zavjet ispuniti, branit ćemo Zadre grade.
Nema puno priče za jebancije, znate, mi smo zajebani reperi. Mislim, gledaj, ne furamo pištolje, ali imamo karine spremne za svaki trenutak. I volim ovaj rap, ljudi, ja ga obožavam. Okej. Gdje si ti, volim? Kako se zoveš ti? Uvedi mrkovog ovog je zajeba. Jarane Čakija u 13. vidiš? Ok, jeste spremni za ovo? Gdje su te ruke? Slušaj. Svaki čovjek u sebi ima to da je vječan. Volim da su svi isti. Svi mi to u sebi imamo, samo što okolina to naslaže toliko nastavljamo na to da ti ne vjeruješ više u to. Postaneš neki pesimist. Ja sam takav bio, ja sam depresivan čovjek. Znaš, se izvlači. Jeste spremni? Oh shit! Ajde s Frankijem, Franki reci! Ajmo svi u Maricu! Vozi nas u stanicu! Tamo znaju da nas vuku! Prošli su u obuku! Ajmo svi u Maricu! Vozi nas u stanicu! Ovdje politika neđe sve, život ljudi. Ovdje je sve politika, ti moraš biti u toj politici, da si natjeran, ti gledaš jebene dnevnike, ispiranje mozga, da vidiš koliko će ti sutra šećer biti i nije dobro. Neko drugi nije pitao, ja u život sam od sugra. Češim, českak, češpi, govori že osjetio sam jedan. Aha, evo našao sam blize. Aha, mora ima taša ako ima papire. Nije docine kao ti je mire onaj iz Holanda. Vidiš na vrhovi, govori že je volan. Ja da sam išao na neku nacionalnu da se naravno počeo sve. Trpaj, trpaj, u Maricu svoj nas trpaj. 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 Čuvat od balaka da se rasaraja. Kad sindikalna masakr ne prema tvoje zgatine. To je bilo super. Mi smo takva nacija, nismo Ja sam izjebao. Hoćemo lomit kosti da čuvamo vaše aute. Sami su vodi posao, ali to sam ostro. Za svaki pošten posao traže iskustvo. Dok traže, oni traže, ja ne dam dok ću drhat kurac. Jer to najbolje zlo. Kad dođe do kraja i ne mogu više. Gledam to najtruli sistem kako me siše. Uzet ću zastavu, krenut na kordona, tražim promjenu. Ajmo prostor, ćemo vladu, politiku, sabu. Sve njih redom jemo vladu, politiku.